I da zna kako mora više koristiti nego zapovjedati. Neka se dakle tvoji nadahnuće uvelike brine da uvijek sve tako upravlja i raspoređuje, da joj sve sestre sve udiv žive u Kristove ljubavi sestrinskoj slozi, te tako velikodušno hrle putem tvojim zapovjedi. Dostoj se, Gospodine, ispuniti je darovima svoga duha, kako bi sebe poticala i sestre neprestano navodila
da u svemu tebe slave i crkvi tvojoj služe. Neka baš ništa ne pretpostavi Kristu, te tako u njegovu konačnom dolasku sa svojim sestrama zasluži ući u kraljevstvo njegovo. O Kristu, Gospodinu našem. Amen. Primi, sestro Benedikto, sveto pravilo, predano od svetih otaca, da po njemu koliko te Bog bude krijepio i koliko ti ljudska slabost bude dopuštala, vodiš i čuvaš sestre koje ti je Bog povjerio. Primi i ovaj znak Kristove ljubavi i naše vjere. Neka ti on bude vrelo istinske mudrosti, svjedoči svojim životom i djelima milosrdnu ljubav našega jedinoga Gospodina i Spasitelja. Strpljivo sudjeluj Kristovoj muci, da imaš udjela u njegovu kraljevanju. Oh.
sestre, da moja i vaša molitva bude ugodna Bogu Otcu svemogućem. Primite ga, Gospode, žrtvu iz svojih ruku, na hvalu slavu svega imena i na hvalu slavu čitavu svoje svete crkve. Gospodine, primi žrtvene darove svoju slugu i službenica i daj da sami sebe prinesu za duhovnu žrtvu, te se ispune poniznošću, poslušnošću i miru. Po Kristu Gospodinu našem. Sveti Oče, svemogući i vječni Bože, po Kristu našem Gospodinu. On se kao netaknut cvijet rodio od djevice, čiste srcem nazvao je blaženima i svojim životom potvrdio dostojanstvo čistoće. On je uvijek vršio tvoju volju, bio poslušan do smrti na križu i predao se tebi na ugodnu žrtvu. On je pozivao ljude da ostave sve na zemlji i slobodnije služe tebi, jer ih čeka veliko blago na nebu. I stoga s mnoštvom anđela i svetaca pjesmu tvoje slave pjevamo bez prestanka. Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako pošto večeraše, uze kaleš, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći.
uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tajno se Gospodi nekravičano, to je uskrsnućen sa njom, to je sa njom zaključenjeno. Slaveći dan koji je spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalež spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši je u ljubavi, zajedno s papom našim pravnom i biskupom našim Želimirom i sveukupnim svećanstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji uzdišuju nadu i svesnuća, pokojnih sestara ovog samostana i svi koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi svijetu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zapitimo biti sudionici vječnoga života, blaženom Bogorodicom, Djevicom Marijom, s blaženim Josipom, njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu Iskristo mi, o Kristu, Tebi glasu se obučenu, u jedinstvo Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti. Bože naš, koji jesi na nebesima, sveti se, ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, moli volja Tvoja, kako na nebu, tako i na naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo uvijek i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj daj. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruje mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji je vam za svama. Znak mira jedni drugima. Thank you.
Evo jaganjica Božije, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blago pozvanima na Gospu jaganjče. Thank you.
Gospodine milostivo svoju obite. Proslavili smo tajstvo vjere, daj da bez zastoja idemo stazom evanđelja i tebe u svemu slavimo. O Kristu, Gospodinu našem. Amen. Moram reći da sam prvi put u životu kao biskup prisustvovao ovako jednom obredu uvođenja nove opatice u službu njezine zajednice. I vrlo znakovito, puno simbolike, puno nekih poticajnih misli. Pa evo, prije nego blagoslovim sve vas ovdje, osobito zajednicu ovdje Benediktinki u Pangu, na čelu s njihovom izabranom opaticom, imam još jedno dva pitanja. Najprije tebe Zmigljen. Ti si ovdje redovito ko se stara, misu drži, ali tako? Redovito dolaze na misu. Redovito. A ja ću sad i opaticu pitati, je li on redovit ili pobjegne u Poljsku ponekad, je li? Dođe, je li? To je zajednica koja sad ovdje, dakle, hvala lijepo. Evo, molim. Gospodin s vama. Otac svemogući učinio te iskrenom i vjernom, poniznom i gorljivom služenju na slavu svoju. Amen. Gospodin Isus Hrist, čija si učenica, dao ti milost da u svom životu obnavljaš o tajstvo njegove smrti i uskrsnuća. Amen. Duh Sveti, koji te za svoj hram posvetio, vodio te k onoj ljubavi koja svaki zakon nadilazi i svaki strah izgoni. Amen. I sve vas ovdje nazočne blagoslovio svemogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen.
moć proći? Thank you.
moram vas još uslikati sa malom ljubaticom. Sad ćemo mi vas dvoje, dvije. To bi gledali. Tu je. Moram vas. Sad ćemo vas. Vas dvije moram vas ovdje. Bivša i buduća. Tu molim vas, sestrice, dođite vas dvije da mi...